Evo ovako, dakle, još jednom da se podsjetimo zašto ova današnja utrka organizirana. Ova utrka organizirana u čast i memoriju našeg pokojnog Željka Đurašića, vaših kolege, natjecatelja Supermota koji je nesretno preminuo prije par mjeseci. Eto, dečki sportaši su pokrenuli inicijativu. Moji dečki i moja tvrtka, kao i svi dobri prijatelji koji su sad recu pomogli u tome. Ja se nadam da će ova utrka postati tradicija. Ja sam voljan sa svojim timom uvijek donirati organizaciju i ja bi ovu utrku proglasio memorijalnom i tradicionalnom svake godine. Prvi put, ja se nadam da će drugi godin doći i više ljudi iz regije Alpe-Adria, da utrka bude veća. I pokušat ću, neću sad puno obećavati, napraviti prijateljima fondaciju koja bi iz ove utrke trebala biti za pomoć postradanim motoristima sportašima. Hvala vam lijepo, hvala Ivani, Željkovoj supruzi što je imala snaga ovdje doći, hvala sportašima i prijateljima koji su se eto tako zdušno i dobro borili. Radili smo sa relativno skraćenim i malim timom, pa možda je bilo neki sitni mali propustića, ali evo, utrka je bila dobre volje pa se nećemo srditi. Hvala Meku koji je puno pomogao u koordinaciji. Hvala gazdi, gazda, molim te dođe na radu. Jedan od najvećih donatora ovog utrke je gazda. Kad je čuo o čem se radi, poklonio je stazu ovaj dan za memorijal Zeljko. Staza je gospodin. Hvala ti Bože. Hvala za sve.